Za 10 dana, točnije u nedjelju 16. svibnja, izlazimo na lokalne izbore. Ovogodišnje prati i novi zakon o lokalnim izborima koji je stupio na snagu 9. travnja ove godine i prema kojemu ove godine biramo znatno manje lokalnih dužnosnika nego prijašnjih godina. U Brodsko-posavskoj županiji njih 402. Od tog broja biramo dakle jednog župana i jednog zamjenika, biramo dva gradonačelnika i njegova dva zamjenika, 26 načelnika općina, 37 županijskih i 36 gradskih, odnosno 306 općinskih vijećnika. Znači, u skladu sa izmjenama zakona o lokalnim izborima, prema broju stanovnika neke općine i gradovi su ostali bez određenih broja zamjenika gradonačelnika, odnosno načelnika, i u skladu s tim su objavljene i kandidacijske liste. Na objavljene kandidature Županijsko izborno povjerenstvo nije imalo prigovora, pa su, dodaje Vidmar, iste objavljene u skladu sa zakonom. Iza mene je sjedište Skupštine Brodsko-posavske županije i sjedište Brodsko-posavskog župana. Dakle, na lokalnim izborima za mjesto u Županijskoj skupštini bore se kandidati s 9 kandidacijskih lista. 5 kandidata za župana, također i 5 za njegova zamjenika, a aktualni župan Daniel Marošić lovi 4. mandat. U tom lovu HDZ-ovog kandidata Marošića pokušat će omesti Robert Matić iz Mosta, Teja Tomas s liste Mirka Duspare, SDP-ov Mario Vučinić te Škorina uzdanica Ružica Vukovac iz Domovinskog pokreta. Biti županijskim vijećnikom želi ukupno 333 kandidata, znači njih 9 na jedno zastupničko mjesto. Gradska vijećnica grada Slavonskog Broda, koja je za mene dakako čeka novi saziv vijećnika, 10 kandidacijskih lista koji se bore za jedno od mjesta u gradskom vijeću, 6 kandidata za gradonačelnika Slavonskog Broda kao i 6 njegovih zamjenika, a aktualni Mirko Duspara lovi 5. mandat. Glavni izazivač mu je HDZ-ov Dragan Jelić, no u borbu za kapetana Broda ide i Mato Klarić iz stranke Snaga Slavonije, SDP-ova Martina Kraljević, nezavisna Slavica Lemajić te Matej Pudić iz Domovinskog pokreta. Za jednu fotelju u gradskom vijeću natječe se prosječno 10 kandidata. Kad je riječ o gradu Novoj Gradiški, za njihovo gradsko vijeće kandidira se 8 kandidacijskih lista, a za novog novogradiškog gradonačelnika u borbi je 7 kandidata kao i 7 kandidata za njegovog zamjenika. Gradonačelničku fotelju Nove Gradiške tako žele nezavisni Vinko Grgić, DP-ov Josip Kuš, potom Koraljka Šimić iz koalicije HSLS-a i Mosta, nezavisna Mirela Relković, HDZ-ov Davorin Sličurić, SDP-ova Ivana Trupina te Tomislav Vlaović iz koalicije HSS-a i stranke umirovljenika. Od 26 općina u Brodsko-posavskoj županiji čini se da je situacija sa izborima već riješena u 3 općine. Naime, u općinama Cernik, Donji Andrijevci i Vrpolje kandidira se samo jedan kandidat za načelnika tih općina, dakle praktično nemaju konkurenciju i već znaju da će biti novi načelnici. U općinama Dragalić i Okučani mještani s pravom glasa biraju i zamjenika općinskog načelnika iz redova Srpske nacionalne manjine. U nekim općinama pak aktualni i dugogodišnji načelnici idu po višestruki 4. ili 5. mandat. Primjerice u općinama Davor, Dragalić, Garčin, Gornja Vrba, Gornji Bogićevci, Okučani, Orijovac, Oprisavci, Rešetari i Vrpolje. A evo što o svemu kaže Vox Populi. Gospođo, evo, hoćete li izaći ove godine na lokalne izbore? Ove godine i svake godine izlazim na izbore. Hoćete li imati za koga glasati? Mislite li da ima dovoljno kandidata? Ima dovoljno, ima. Izbor je dobar. Eto. Znate za koga ćete glasati? Da. Redovno, otkad znam za sebe, izaću i ovaj put. Imate li za koga glasati? Ima. Smatrate li da ima dovoljno kandidata? Ima i previše. Previše i previše obećanja, ali od tog bit će kako je bilo dosta. A u svakom slučaju vi ćete svoju građansku dužnost ispuniti? Ja svoju građansku dužnost uvijek sam ispunjavao i dogod budem živ, ja ću nju ispunjavati. Još uvijek ima nade za bolje. Što se tiče preostalih rokova, iz Žipa naglašavaju one vezane za biračke odbore. Danas 5. do 24 sata svi članovi biračkih odbora moraju biti imenovani. Znači, ako stranke iz svojih kvota, znači s pozicije vlasti ili opozicije, nisu unijeli u APIS sustav svoje članove biračkih odbora, nadležna izborna povjerenstva, znači gradska izborna povjerenstva Nove Gradiške i Slavonskog Broda, te općinska izborna povjerenstva će imenovati članove biračkih odbora. A ovih dana, kaže Vidmar, dok traje izborna kampanja, zadatak Žipa je nadzirati rad općinskih i gradskih izbornih povjerenstava. Treba izvršiti edukaciju sa općinskim i gradskim izbornim povjerenstvima,
znači ove izborne materijale koji dođu distribuirati po općinskim i gradskim izbornim povjerenstvima i to je to. Uobičajeno izborna šutnja traje u subotu 15. svibnja od ponoći sve do nedjelje 16. svibnja do 19 sati, odnosno do zatvaranja birališta.